Već dugo vas pratim i htjela sam vas pitati je li zabranjeno držati fotografije svoje poruci u kući. Inšala bizna, nadamo se na osnovu govora islamsku činjaka da nema smetnje da fotografije držimo u kući, ali da budu u albumu. Da ne budu, znači, izloženje negdje na zidovima. Jer ono što je zabranjeno da imamo slike živih bića koje su postavljene na zidove. Tako da nadamo se inšala, nadamo se iako je bilo i učenjaka savremenog doba koji su smatrali da čovjek ne bi trebao fotografiju da drži u svojoj kući, ali Allah najbolje zna, inšallah, te fotografije nisu ciljane da se stavljaju na zid i da se veličaju, već je to nešto što ljudi drži kao vid neke uspomeni. tako da ako bi slike bile u albumima i ne bi se stavljale na zidove ili na neka mjesta, ne znam, nija druga neka mjesta, u neke ormare ili regale, da to bude vid veličanja tih slika, onda je to sporno, dok držanje slika u albumima, inšalabizna, ne bi trebalo da bude sporno.